Iskreni prijateljski pozdrav predsjedniku Hrvatskog narodnog sabora, dr. Draganu Čoviću, kojeg iskreno pozdravljam, danas vas i vašu suprugu Bernu, dobro nam došli. Pozdravljam izaslanika premijera Republike Hrvatske, gospodina Pjera Miloša, izaslanika gospodina Miloša Radmana i gospodina Križevića. Pozdravljam sve vas koji obnašate državne, županijske, federalne, odnosno općinske službe, gospodina Zelića, gradonačelnika općine Petrijevce, Republika Hrvatska s izaslanstvom, načelnika općine Neum, gospodina Dragana Jurkovića sa obitelji, predsjednicu udruge nestalih poginulih hrvatskih branitelja Vukovara, gospodina Djeđu Stojića. Budite pozdravljeni i vi, dragi naši prijatelji iz Hercegovine, koji ste došli na ovo mislo slavne. Jedno vam zahvaljujem za nazočnost, tako i za podršku u ovoj župi koju veliko društvo srca činite u svakom susretu i razgovoru s nama. Hvala. Naglašavam važnost zajedništva koje ostvarujemo i ovim dolaskom u našu crkvu. Pa kad ne znamo ništa drugo ovim burnim vremenima, imamo svoje dvije ruke koje sklapamo na molitvu i zahvalu Bogu za ovu župu i dolinu u kojoj se nalazimo. Pozdravljam i sve iseljenike ove naše župe iz Kopaljske doline i njihove potomke. Uvijek i sve za ovu našu župu iz Kopaljske doline, a i zašto. Ovim istim slavnim ujedno zahvaljujem i posjećamo na sve oni koji se tijekom minulih 150 godina vraćaju u župu i dolinu vođeni ljubavno prvoga župnika Franka Iličevića od Izvorica u Sobi. Pozdravljam vas, dragi prijatelji, u skrušenosti i poniznoj molitvi za ovu našu župu i dolinu. Sve vas pozivam na molitvu za blagoslov ove nam domovine Bosne i Hercegovine i svih njezinih ljudi da žive u dobroti, povjerenju, ljubavi i pravednosti. Proslava je obljetnice podsjeća i na minuće vremena, kao i kratkotrajnost naših života. No nas ujedno i poziva da na tren svoj pobjed usmjerimo prema proživljenju i u zahvalnosti srca Bogu izreknemo hvalu za darovanje. I ovaj čin je zahvale za sve milosti koje nam je Bog udijelio kroz bure i oluje koje su dotuknule ovom župnom zajednicom s Kopaljskom dolinom i našim životima. Čin je proizvede molitve za blagoslov župljanima i pročititeljima da svoju životnu trgu dovrši i vjeru sačuvaju. Ova župa i narod Kopaljske doline veliki je Božji dar svima nama koji imamo povlasticu biti vaši, ne samo suvremenici, nego prijatelji i suradnici u istom Hristovom vinogradu. Ovaj vjerni put, pojačani poticajima Duha Svetoga, pridonosi obilne plodove srca i uma, vjere i kulture, promjenu i djelu. Izražavam radost i zahvalu Bogu za ovaj narod Kopaljske doline koji je Božji crkva. Dao Bog i Sveti Ilija, čiji danas blagdan slavimo da tako ostane i ostane. Molimo zakljubu Majke Marije, presvjetoga trojstva su zaštitnice ove župe, kao i svih hrvatskih svetaca i blaženika, da nam molitve i potrebe usliše, da izmoli Božji blagoslov, dobro zdravo, da do Božije volje ovaj vjerni put predvodimo u djelu spasenja duša i slave Boga, da bismo svi zajedno bili Božji blagoslovljeni. Sjetimo se svih pokojnika, ne njihovoj žrtvi vjerničkoj odavnosti, mi danas ovdje stojimo i molimo za njih. Molimo za ovu župnu zajednicu kao i Bugarsko-Kopaljsku dolinu, da u njoj Hrvati katolici po molitvama i žrtvama svete mise, istinski živeći sa drugima i drugačijima, budemo svjedoci Hristove prisutnosti na svojim ognjištima i u svojim svetištima. Poseban pozdrav upućujem svima koji nas prate preko elektronskih medija, radio televizije Herceg-Bosne, Valdata televizije i Krog televizije. Božji blagoslov. Da je ovo jubilarno patronsko misno slavlje danas prisutno sa raseljenim Božjim pupom iz Kopaljske doline, od Australije, Amerike, Kanade, Njemačke, Austrije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, da molimo za Bog Svetom Iliji, da ne prestane goriti želja i nada za porodnu grudu i da nam draga vas Kopaljska dolina, da u njoj budemo, ostanemo i opstanemo, da ih ne zaboravimo. Gospodin će sa vašim blagoslovom, vašom modom nas pomijeniti s pomoćom Sveta. Pozdravljam ljude prijatelja, njegovu suprugu, gospodina Josipa Pavlovića, ostati se zahvaljujem za svaku pomoć i podršku. Kličite vam, blagoslovljen koji dolaze u ime Gospoda, preuzvišeni nadisnite, molim, predvodite ovo misno slave i sve nas u njega preporučite. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Duha Svetoga sa svima. Dragi oče župniče, draga ostala braćo svećenici, dragi narodi Božji, srdačan pozdrav na početku ovoga euharistijskog slavlja.
koje je uvijek susret nas vjernika s Kristom Gospodinom. Danas, međutim, uz to osnovno, što je uvijek poruka i sadržaj euharistijskog slavlja, okupljeni smo na blagdan Ilije proroka, zaštitnika ove župe, u povodu 150 godina postojanja ove župne zajednice. Jubilej je to važan i velik. A jubileji su uvijek dani sjećanja i dani molitve zahvalne za prošlo i prozbene za buduće. Sjećamo se danas svih onih koji su prije 150 godina započeli ovo važno i veliko djelo i zahvaljujemo im naravno za svaki pa i najmanji doprinos da bi ova župna zajednica stala na noge i svjedočila svoju vjernost Kristu Gospodinu. Zahvaljujemo dragome Bogu molitvom za sve blagoslove kojima je obasipao generacije hrvatskih katolika u ovoj župnoj zajednici i u ovoj cijeloj prodoli. I molimo ga da svojim blagoslovom nastavi pratiti život, posebice duhovni život vjernika ove zajednice, kako bi uvijek bili Bogu na slavu, na ponos crkvi i na ponos svome hrvatskom narodu. I naravno, uvijek predstavljajući pred lice Božje svoje molitve i svoje želje, svoje nakane koje nas okupljaju na euharistijska slavlja, molimo Božje milosrđe da nam oprosti naše slabosti kako bismo na dostojan način proslavili ovo euharistijsko slavlje. Obljetnicu osnutka župe Ilije proroka u Kandiji sjećanja nas vraćaju u drugu polovicu 19. stoljeća, odnosno točno od 1875. godinu. Ona je na društvenom planu upamćena posebice po početku pobuna kršćanskog stanovništva protiv nepravda i ugnjetavanja. Obilovala je burnim događajima na ovim područjima, te smo svjedoci da se i to proteklih tjedana obilježavalo komemoracijama, znanstvenim skupovima i molitvom. U ono vrijeme crkva Kristova je u Bosni i Hercegovini još uvijek bila organizirana u skladu s načinom koji je bio primijenjen na misijskim područjima u dva apostolska vikarijata, bosanski i hercegovački, koje su predvodili po jedan zaređeni biskop s naslovom apostolski vikar, dok je biskup iz Dubrovnika upravljao starom Trebinjskom biskupu. Osim što je izraz sjećanja na povijesne događaje koji su obilježili život ove župne zajednice, današnje euharistijsko slavlje je još više izraz vjere i molitva Gospodinu Bogu za zagovor Ilije proroka mirom i slobodom, povjerenjem i suradnjom u ovo vrijeme i u buduće. Blagoslovi župu, njezine članove i sve ljude ovoga kraja. Stoga ćemo se u nastavku najprije sa zahvalnošću malo sjećati prošloga, da bismo potom potaknuti primjerom Ilije proroka, osobito u teškim trenucima životnih kušnja, učili kako u svojim životima prepoznati Gospodina koji dolazi i kako čuti njegovu riječ. Vikar Bosanskog apostolskog vikarijata u vrijeme osnutka župe Kandija bio je biskup Prapaška Vujičić, koji je rođen 1826. u Glavini kod Imotskog. A budući da se naredne godine navršavaju 2 stoljeća od njegova rođenja i budući da je upravo on osnovao ovu župu, u znak zahvalnosti priliči upravo danas posvetiti nekoliko rečenica ovom zaslužnom čovjeku iz hrvatske crkvene prošlosti. Nakon što je završio studije u Mađarskoj i Veneciji i bio zaređen za svećenika, Maškal je kao član venecijanske provincije djelovao kao profesor bogoslovije
milosti da vodi njegovo misionarsko služenje i kroz životne rizike pod otomanskom vlašću. Nakon 2 godine službe među Albancima, Sveta stolica ga je premjestila u Egipat, te je do 1866. djelovao kao apostolski vikar za područje Srednje Afrike sa sjedištem u Aleksandriji i apostolski delegat za Egipat i Arabiju. Kad je Paškal započeo svoju biskupsku službu u Africi, već su neko vrijeme trajale radovi na iskopavanju Suezkoga kanala, a kad je stigao, pozvali su ga i blagoslovio je radove na tom važnom projektu koji spaja 2 mora i 2 kontinenta. U tom poslu tijekom godina sudjelovalo je mnogo radnika s raznih strana, a među njima, kako kažu zabilježbe, i oko 3000 Hrvata iz južnih krajeva. A budući da su ti radnici bili katolici, koji su se našli na poslu daleko od rodnoga kraja i svojih župnih zajednica, biskup je svoga tajnika, Franiliju Tvrtkovića, imenovao dušobrižnikom za te vjernike, što se može smatrati početkom dušobrižništva za hrvatske katolike u inozemstvu. I evo, nisam napisao, ali sretna je okolnost na biskup koji propovjeda predvodi vijeće naših biobiskupskih konferencija za hrvatsku inozemnu pastvu, a velečasni Tomislav koji je ovdje i vuče korijen odavde, vodi i ured koji ima sjedište u Zagrebu sa jednakom brigom za Hrvate katolike u inozemstvu. Poslije 6 godina djelovanja u Egiptu, Papa Pio IX je 1866. Paškala poslao na službu u Bosanski apostolski vikarijat gdje je ostao do 1882. Tada je umirovljen i nastanio se najprije u samostanu u Livnu, a potom u Imotskom gdje je umro 1888. Za vrijeme njegove službe u Bosni je podignuto čak 40 crkava, od kojih su neke bile skromne, a neke vrlo lijepe. Brinuo se također za opismenjavanje katoličkih vjernika, pa je u njegovo vrijeme otvoreno i 20 škola, skromnih, ali vrlo korisnih. U tom svom dušobrižničkom nastojanju znao je da je župa najprikladniji i najplodonosniji način okupljanja vjernika, pa je zato na području vikarijata osnovao 22 župe, od kojih je jedna upravo ova u Kanji. Prva misao koja nam se javlja nakon ovoga kratkog posjećanja je velika i duboka zahvalnost prošlim generacijama vjernika ove župe, koji su, iako često izloženi brojnim iskušenjima, svjedoci vjere ustrajali u svojoj vjernosti Kristu Gospodinu i katoličkoj crkvi. A zajedno s priznanjem koje odajemo njima, jednako smo zahvalni biskupu Paškalu, koji je osnovao ovu župu i svoj 25-torici njezinih župnika i upravitelja, koliko ih se kroz ovo stoljeće i pol izmijenilo od prvoga Andrije do današnjega Antalija. Katolici ovoga kraja uvijek su voljeli svoju župu i to očitovali konkretnim djelima. Tako su, na primjer, u vrlo teškim okolnostima, te usprkos nesigurnosti pod otomanskom vlašću i velikom siromaštvu koje je onda vladalo, svoju prvu crkvu sagradili kroz 3 godine nakon osnutka župe. A kad je građena skromnim materijalom na nesigurnom terenu, stara crkva dotrajala, godine 69. odlučili su sagraditi novu na ovom mjestu. Tu je crkvu ljudska mržnja 93. godine pokušala ubiti,
biti svjedočanstvo kontinuiteta katoličke vjere i prisutnosti crkve u Skopaljskoj Brodolini, koja seže od apostolskih vremena, kad je apostol Pavao jednoga svoga učenika poslao u ondašnju Dalmaciju. O početku kršćanstva na područjima s obu stranu Jadrana svjedoči biblijski tekst Pavlove poslanice Timoteju, a sve kasnije prisutnost, vjernost, svjedočenje i stradanja pamte brojni zapisi i arheološki nalazi, čuva tišina grobova i pripovijeda tihi šum nijemoga svjedoka vrbaca. No, najviše zna Božje oko koje sve gleda i ništa mu se sakriti ne da. Njemu je poznato također da je ova župa prije posljednjega rata imala skoro 3000 vjernika, a mi danas svojom prisutnošću i molitvom želimo sve pozvati na uzajamni oprost i pomirenje, izgradnju pomirenja, dijalog i društvenu slogu, te podržati sadašnjih 450 župljana da se i u budućnosti po njihovoj revnosti za Gospodina nastavi katoličko svjedočenje za Krista i nastavak kontinuiteta hrvatskog naroda na ovome području. Župa sa sjedištem u Kandiji, koja je više puta kušana i na razne načine stradavala, ali koja se uvijek nanovo podizala i ustrajavala u svjedočenju za Božju slavu. Za svoga nebeskog zaštitnika ima Iliju proroka, vrlo prikladnoga nebeskog zagovornika, koji je cijeloga svoga života, kako je sam kazao, veoma gorljivo revnovao za Gospodina. U toj vjernosti i svjedočenju za Božju stvar, međutim, doživio je Ilija također brojne trenutke teških iskušenja i bio izložen progonima i stvarnim životnim opasnostima. U tim je kušnjama ovaj veliki prorok u jednom razdoblju svoga života bio toliko ugrožen dugotrajnim progonom i teškim prijetnjama, koje su dolazile čak s moćnoga kraljevskoga dvora, da se razočarao, ostavio službu proroka, pobjegao u pustinju, njome lutao bez određenoga cilja, te dezorijentiran i izgubljen, želio umrijeti i zavapio, već mi je svega dosta, Gospodine, uzmi dušu moju. Potom je legao i ljudski razočaran i uplašen, zaspao sa željom da se više ne probudi. Ilin se međutim bijedi, lutanje pustim krajem, strah i razočaranje Božjim zahvatom pretvorio u njegovo pravo hodočašće prema svetim mjestima i u ponovni susret s Bogom. Njegovo buđenje iz sna, u koji je utonuo sa željom da umre, dogodilo se po duhovnoj utjesi Božje riječi i po tjelesnoj okrjepi kruhom i vrčem providnosti. Pretvorilo se u novi Ilijin početak, u njegov povratak na izvor prave vjere, na sveto brdo Horeb. Na tom se brdo naime Bog Mojsiju objavio kao Bog ljudi, Bog Abrahamov, Bog Izakov i Bog Jakov. To je mjesto povjerenja između Boga i Mojsija. Na tom vrtu je sklopljen savez s Božjim narodom. Na tom se vrtu Bog objavio hodočasniku Iliji u šapatu laganoga i blagoga laha. Tako je na tom svetom mjestu objave Božje i sklapanja saveza Ilija s Mojsijem uspostavio toliko snažan duhovan odnos, da će se ta povezanost odraziti i na događaj Isusova preobraženja, opisan u današnjem odlomku iz Lukina evanđelja, koji je označio novi početak Isusovih učenika. I na kraju pitamo se, koja je suvremena poruka Ilijina iskustva?
slično kao Ilija prorok. I vjernici ove župe bivali su izloženi kušnjama i prijetnjama moćnika ovoga svijeta, te su kao i on vjerojatno u tim stradanjima upadali u slična beznađa i razočaranja, iz kojih su se ponekada možda rađali uzdasi i čule riječi: Gospodine, ne mogu više, uzmi dušu moju. Moguće je da je i nama mnogima život i bez progona sa strane nepravednih moćnika barem ponekada donosio kušnju, na primjer u obliku bolesti, smrti dragih osoba, gubitka posla i imetka, siromaštva, tuđine, razočaranja zbog neuspjeha ili nevjere, nerazumijevanja i ljudske zlobe. Moguće je stoga da su u takvim trenucima vapili slično kao Ilija prorok. Ljudski je to i dane se objasniti. To se može dogoditi i odličnom vjerniku kao što je bio Ilija. No, ostajanje u takvom stanju Božji čovjek ne može prihvatiti niti se ono smije opravdati. Prorok Ilija je primjer vjernika koji je s povjerenjem u Božju providnost, bez obzira na vlastiti duhovni posada, bio otvoren za svoj novi početak. Njemu se to dogodilo na svetom mjestu, na brdu susreta Boga i čovjeka, mjestu na kojemu je Bog govorio čovjeku. Slično kao Ilija nekada, i mi smo danas došli na ovo sveto mjesto, u ovu crkvu koja je predviđena da bude mjesto susreta Boga i čovjeka. Mjesto u kojemu Isus po slavlju Euharistije dolazi među nas. Mjesto u kojemu se stalno čuje Božji govor. To je sveto mjesto u kojemu svima, a posebice onima koji su razočarani, Gospodin po svom anđelu također danas ponavlja: Ustani, čovječe, pred tobom je životni put. Iziđi iz svoje špilje prividne sigurnosti u kojoj duhovno drijemiš. Stani pred Gospodina koji upravo dolazi po sakramentu Euharistije i prolazi uz zvuku glasa svoje riječi. Neka nas primjer Ilije proroka tomu pouči i ohrabri po Kristu Gospodinu našu. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Svi zajedno. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebo, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, molimo za grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Blagoslovi Gospodine nas, ove svake darove i kutljače koje će upravo doći po Kristu Gospodinu našem. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. U slast svima.
Ja sam sina kralja Zvonimira, Hrvatska sam od vika vikova. Darujte mi, braćo, malo mira. Ja sam sina vaših pradidova. Ja sam sina kralja Zvonimira, Hrvatska sam